23.8.2009. Unuku Isaku. Izbjegnuti nekad neke stvari u praksi je često i moguće, ali doskočiti važnoj genetici po prirodi to je nemoguće. Naivac bi baš naivno podcijenio čudi raka, a od strijelca zatražio da obuzda sile mraka. Genetika Bogom data kromozomsku pravi skicu, nježnom raku, hrabrom strijelcu, na dar spusti baš djevicu. U mjesecu kolovozu, 23. dana, u mjesecu Ramazanu, porodi se naša džana. Na svijet dođe Božji dar, a na zemlju blještav zrak, poštujući tradiciju, nazvaše ga Isak. Isak mi je vrlo lijepo ime. Njemu sam se potajno i nado. Duplikat je istinska kopija, pa se mogu zvati i Džanado. Od rođenja svakog dana veseo je ko sunčev zrak, smije se i mrmlja, pjeva naša ljubav, naš Isak. Sve nas voli, a posebno dede. Malo gunđa kad treba da jede, pametan je, simpatičan skroz, možda bude nekad novi Broz.